Brojni projekti općine koji su aplicirani prema županiji, projekti u cestovnoj infrastrukturi, vodoprivredi, uspješno su financirani i završeni u protekloj godini, a važno je da su financijska sredstva osigurana i za niz projekata koji se žele završiti u ovoj. Uspostavljena je profesionalna vatrogasna postrojba, aktiviran županijski muzej pri Franjevačkom samostanu, a zajedno sa gradom Orašje završava se projekt izgradnje Doma zdravlja u Orašju. Radili smo dakle na puno projekata kad je pitanje vodovodna infrastruktura u općinama i evo za iste projekte smo u ove godine dakle osigurali dodatna sredstva. Ono što je sada dakle tema kojom želimo se baviti, to je izgradnja objekta za smještaj županijske institucije u Odžaku, izgradnja vatrogasnog doma u Orašju i ono što smo prošle godine osigurali sredstva dakle za infrastrukturu u poduzetničkim zonama Orašje i Odžak. I evo, to su dakle poprilična sredstva kojim se trebalo dakle u tim segmentima napraviti dodatne iskorake. A dodatni iskorak svakako se želi napraviti kada je u pitanju demografska slika županije. Đuro Topić je svjestan kako je demografija najveći problem županije Posavske. Pokušavamo ove 4 godine i smo pokušavali, a nastavit ćemo dalje dakle kroz naše mjere pomoći obiteljima kod rješavanja prvog stambenog pitanja koji evo sad već obuhvata preko 78 obitelji na području županije Posavske koje su financiramo. Uz to smo dakle županija sa najvećim dječjim doplatkom dakle za djecu do 18 godina. Na to izdvajamo nekih 1.600.000 maraka ukupno dakle za sve te mjere, preko 2 milijuna maraka, znači koje su izravne mjere za demografske obnove. U sve ove mjere daju se pomoći pri školovanju djece. Za nabavku udžbenika osigurano je 300 maraka po djetetu, što je 3 puta više nego do sad. Sufinanciramo prijevoz sa općinama dakle, do škola osnovnih i srednjih. Evo niz mjera kojim pokušavamo, dakle, rekao sam prvenstveno, olakšati dakle, obiteljima sa djecom. Mi se nadamo dakle, da će efekti dakle, naše razvoja gospodarstva, poljoprivrede, dakle, upotpuniti tu cijelu priču, ali to su biti ključne demografske mjere evo, kojima dakle, upotpunjavamo dakle, mjere koje smo imali, znači izravne pomoći obiteljima.